Gospodine Picula, dobar dan, dobrodošli. Počet ćemo s ovim o čemu smo sada slušali, a to je još jedan summit Evropske unije na kojem glavna tema Ukrajina. Očekujete li i dalje jedinstvo zapravo u Evropskoj uniji kada se o tome radi, pogotovo sad ovom najnovijem pitanju zajedničke proizvodnje streljiva za Ukrajinu? Prije svega, dobar dan vama i svima koji nas gledaju. Da, doista osjeća se jedna užurbanost u Briselu s obzirom na summit, ali to naravno nije samo pitanje gušćeg prometa na briselskim ulicama, nego na neki način kao da se zgušnjava vrijeme, jer čini mi se da zemlje članice Evropske unije ulaskom u drugu godinu Putinove agresije na Ukrajinu doista moraju pronaći dosta odgovora kako i na koji način zapravo ojačati i vlastito jedinstvo oko nekih krucijalnih elemenata pomoći Kijevu, ali jednako tako da pojačaju brzinu dostave svega onoga što je obećano. Tako da na samitu koji se ova dva dana održava u Briselu, očito je na putu i dogovor koji bi trebao biti vrijedan gotovo 2 milijarde eura, jer je potrebno nabaviti ili proizvesti 1 milijun topničkih granata za topove kalibra 155 mm, koji očito ovoga trenutka jako trebaju Ukrajini kako bi ili se pripremila za već dugo najavljivanu ofenzivu ili pojačala svoje obrambene redove pred naletima ruske vojske. Dakle, s jedne strane, važno je održati to političko jedinstvo, ali i biti sasvim konkretan u svemu onome što znači veliku razliku između uspjeha i neuspjeha kada je riječ o Ukrajini. Koliko će to biti važno ili koliko će su okolnosti drugčije, a nakon ovog trodnevnog sastanka kineskog predsjednika i ruskog predsjednika? Pa u svakom slučaju, Kina već neko vrijeme pokazuje doista da ne želi stajati sa strane i promatrati kako se razvija invazija Putina protiv Ukrajine, odnosno što poduzima Zapad kako bi ojačao ukrajinsku stranu i prisilio Putina prije svega na političku, onda možda i vojnu kapitulaciju. Ovo je Kini prvorazredna prilika da se dokaže kao prvorazredni geopolitički igrač u promijenjenim okolnostima. Nemojmo zaboraviti da je nedavno vrlo uspješno se predstavila kao netko ko može posredovati na Bliskom istoku u desetljeća dugim sporovima, na primjer između Saudijske Arabije i Irana. I ovo je doista i prilika da Kina i pokaže tu svoju utjecajnost koja se temelji na snažnom izvozu i gospodarskoj snazi u jednoj od najaktualnijih i najvažnijih kriza koji su se dogodile u svijetu u proteklih 30 godina. I čini mi se da je Xi Jinping ojačan naravno svojim novim, zapravo beskonačnim mandatom kojeg je stekao pred nekoliko tjedana, odlazeći u Moskvu želi još jednom potvrditi da se radi o prvaku u onom taboru svjetskih sila koje ne dijele iste poglede na demokraciju, na ljudska prava kao zapadne zemlje. I odabrao je Moskvu sasvim namjerno. Ja bih rekao da se on možda kao dobar poznavatelj kineske povijesti prisjeća odlaska Mao Tse-tunga, s kojim ga sada jako često uspoređuju. Mao Tse-tung je naime negdje koncem 40. godina prvi i jedini put putovao u inozemstvo i to u Moskvu, gdje je doživio više tjedno ponižavanje od tada neprikosnovenog Staljina. U ovim geopolitički promijenjenim okolnostima on odlazi u Moskvu gdje mu, evo, i jedan Vladimir Putin sa svim svojim ambicijama mora se itekako ulagivati kako bi očuvao zapravo političku i ekonomsku podršku svog zapravo jedinog snažnog zagovaratelja na globalnoj sceni. Brojke su nemilosrdne. Kina je Rusiji postala prvi vanjsko-trgovački partner, ali Rusija Kini je tek 11. I svi ovi sporazumi koji su potpisani zapravo svjedoče o toj ambiciji Kine da tu poziciju koju je stekla doista i zadrži. Čak se možemo pomalo biti cinični kazati da taj plinovod koji bi trebao pojačano opskrbljivati Kinu ruskim plinom, a zove se Snaga Sibira 2, može se slobodno preimenovati u Snaga Kine. Da, kad ste već to spomenuli, pale su na tom sastanku teške riječi. Riječ je o novom svjetskom poretku, multipolarnom svjetskom poretku, a opet zaključak je mnogih kako na ovaj način se ta ravnoteža sila skroz mijenja, da tu sad imamo odnos
Zapad, prije svega SAD i s druge strane Kinu, a da Rusija dobiva tu mjesto pobočnika, maltene vazala Kini. Pa da, Rusija ovoga trenutka nema nekog velikog izbora. Netko je dobro primijetio da je odabravši rat protiv Ukrajine, on osudio Rusiju na međunarodnu izolaciju, ali da je on dobivši optužnicu od strane Međunarodnog kaznenog suda i sam kao lider Rusije na neki način postao izoliran. Utoliko Rusija sve će više ovisiti o Kini, jednostavno nema drugog izbora, ali vidjet ćemo zapravo na koji način će Kina koristiti tu svoju novu dominaciju, jer nisam siguran da je Kina baš spremna u svemu slijediti Rusiju, odnosno ispuniti svaki zahtjev Vladimira Putina, jer se neki od njih zaista i kose sa njezinim interesima. Recimo u završnoj deklaraciji nakon ovoga susreta očito je da se oni razilaze prije svega i u tome što znači suverenitet i nepovredivost granica, jer ono što Vladimir Putin očito krši, ipak Kina tretira posve drugačije zbog vlastite potrebe da, naglašavajući upravo suverenitet i nepovredivost granica, zadrži svoje pravo na Tajvan. Tako da ja bih rekao da Kina koristi dobro i balansira svoju poziciju, ali da ona neće ni na koji način dovesti svoje vitalne interese, jer bi recimo otvoreni sukob Pekinga sa Washingtonom itekako ugrozio njezinu ekonomsku poziciju, a stabilnost ekonomske pozicije je nešto na čemu se temelji moć Komunističke partije Kine i Xi Jinpinga kao neprikosnovanog vladara Kine, koji zapravo je prvi takav vladar Kine nakon Mao Tse-tunga. Očekujete li vi išta od tog mirovnog plana kineskog, o kojem zapravo malo znamo, ne znamo puno više od onih 12, čini mi se, točaka svojedobno koje je iznio ministar vanjskih poslova? Pa, u diplomaciji se često za takve dokumente na neki način govori da su pizza agreement. Naime, sporazumi na koje svatko stavlja ono što mu odgovara ili uzima ono što mu odgovara. Tako da je i Kina više zapravo poslala jednu poruku koliko se bez nje ne može završiti ovaj sukob, no što je to zapravo operativan sporazum koji ono jasno govori zapravo šta treba napraviti. To je više skup načela koji će naravno pomoći s jedne strane možda Putinu da zatraži veće učešće Pekinga u sutrašnjim eventualnim pregovorima, ali s druge strane primijetili smo da je ni ukrajinska strana ga nije dočekala na nož, jer je i Ukrajini stalo da do određene razine Kina zadrži razumijevanje za poziciju Kijeva. Da, rekao je Volodimir Zelenski da očekuje poziv Xi Jinpinga da mu kaže što je razgovarao s Putinom. Kad sam već kod sporazuma, može li se takvim nazvati onaj dokument ili bar ono što smo čuli, o čemu su se usuglasili gospodin Kurti i gospodin Vučić u Ohridu? U tome papiru nema rokova, nema jasnih točaka, nema čak ni potpisa sudionika. Pa događa se zapravo ono što su pesimisti najavljivali nakon što je prošlog mjeseca i objavljeno da su uz pomoć Europske unije predsjednik Srbije i premijer Kosova dogovorili. To je možda preambiciozna najava, jer i nakon ovog ohridskog nastavka možemo kazati da je došlo ne samo do rata interpretacija što taj dokument znači, nego ponovo mi se čini da se taj dijalog između Srbije i Kosova pretvara u jednu vrstu kolekcije monologa gdje svatko naprosto tumači situaciju sebi u korist. Međutim, sigurno je da su i Sjedinjene Američke Države, Europska unija potaknute geopolitičkim promjenama i osjetljivosti Zapadnog Balkana odlučile taj ključni, možda otvoreni problem između Srbije i Kosova privesti kraju. Koliko će to biti moguće napraviti u kratkom vremenu, nisam do kraja siguran, jer čini mi se da prostor za trgovinu, osobito od strane srbijanskog predsjednika Vučića, on je još uvijek velik. I morat ćemo vjerojatno vidjeti na koji način će Brisel ali Washington nadalje
pritiskati ili na neki način proširivati političku ponudu Beogradu, ne bi li se srbijanski predsjednik privolio da konačno potpiše taj dokument, jer vidjeli smo naprosto da se neka njegova navodno dogovorena načela već otvoreno krše, jer su srbijanski dužnosnici kazali da im ne pada na pamet neke dijelove toga sporazuma i primjenjivati. Jasno, ali interpretaciju svoju ima i Evropska unija, barem gospodin Borrell oko toga. On to smatra uspjehom kao i SAD, a praktički rezultat je, kao što i sami kažete, dvojben u cijeloj priči. Evo sad čitam ruski mediji da se dive naprosto akrobatskim vještinama pregovaranja diplomatskog Aleksandra Vučića, koji dalje sjedi na dva stolca, o čemu mi pričamo, mislim čak i vi i ja, pa u ovih godinu i nešto dana, valjda desetak puta najmanje. Potpuno ste u pravu. Naravno da srbijanski predsjednik Vučić osjeća da ima još uvijek dovoljno prostora da eventualno priskrbi određene koncesije Zapada s obzirom na uporno nesinkroniziranje srpske vanjske politike sa europskom vanjskom politikom. Oni ne uvodi ni sankcije Rusiji i na neki način, upravo očekujući da se Vučić privoli nekom sporazumu koji bi trajno riješio napetosti između Prištine i Beograda, čini mi se da se Vučiću dozvoljava da on ipak ima neku vrstu manevarskog prostora kojeg on obilno koristeći i u Bosni i Hercegovini i u Crnoj Gori. Samo ta politika naravno ne može trajati vječno i u ovih 10 godina imali smo doista puno primjera iznevjerenih očekivanja, ali čini mi se da se zbog općeg političkog uloga ovoga trenutka Zapad ne može tek tako vratiti u nekakvu vrstu geopolitičkog drijemeža i prepustiti automatizmu ili nekim rutinskim političkim potezima da se stvari smire. Naprosto je tu previše napetosti i čini mi se da napetosti rastu, tako da će se upravo taj kolektivni Zapad morati suočiti sa jednostavnim izborom. Ili će sporazum koji je dogovoren, navodno ili ne, sprovoditi ili će biti sankcije prema onima koji ga odbiju sprovoditi. A može li se Crna Gora vratiti na staro kad se radi i o predsjedničkim izborima i sutra i parlamentarnim? Vi ste bili šef promatračke misije Europskog parlamenta na nedjeljnim izborima na prvome krugu, s obzirom na to kako je sve skupa prošlo i dvojicu kandidata koji idu u drugi krug. Kako biste ocijenili onda trenutačnu situaciju u Crnoj Gori? Ta politička tranzicija za koju smo naravno svi vjerovali da je u Crnoj Gori i zaokružena pred puno godina, upravo se, zahvaljujući jednoj političkoj dinamici, pogotovo od konca 2019. godine, kao da se produžila, jer su se ponovo pojavili neki upitnici s obzirom na ono što se događalo u protekle, sada već gotovo 2,5 ili 3 godine. Tako da su je ovaj predsjednički izbor, odnosno njihov prvi krug, su puni na neki način zanimljivosti, odnosno situacija koje su posve nove čak i u Crnoj Gori. Recimo, na prvome krugu pobjedio je predstavnik izvan parlamentarne stranke, što se nikada ranije nije dogodilo. Po prvi put nakon 1997. godine na predsjedničkim izborima potrebno je sačekati drugi krug kako bi se dobio pobjednik. Prvi put je zapravo raspuštena i skupština prije kraja njezinog redovnog mandata. Da ne kažem da su, recimo, mnogi pobjednici sa zadnjih regularnih izbora iz 2020. godine u kolovozu ostvarili slab ili sasvim slab rezultat, a nekih od tih pobjednika više zapravo i u političkom smislu i nema. Tako da je ovoga trenutka doista teško predvidjeti što će se dogoditi, recimo, u slučaju pobjede kandidata koji je doista iznenadio mnoge analitičare, gospodina Milatovića. Hoće li biti doveden u pitanje temeljni vanjsko-politički kurs Crne Gore? Znamo da je ona članica NATO-a i da je još uvijek predvodnica u euroatlantskim integracijama. Da li doista će se možda dogoditi da on i ne uspije zbog tog što će
sadašnji predsjednik Đukanović ipak možda uspjeti u svom naumu ili najavima da aktivira nekakav dopunski rezervoar glasova, u što naravno i mnogi sumnjaju. Dakle, mnogo je neizvjesnosti ovoga trenutka pred Crnom Gorom i vidjet ćemo sad kako će proći drugi krug izbora, a osobito će biti važno pratiti kako će se zapravo organizirati i kako će završiti parlamentarni izbori u Crnoj Gori u lipnju ove godine. Kakvim ocjenjujete same izbore, odnosno njihovu provedbu sa stajališta dostupnosti medija svim kandidatima, pa onda i samoga izbornog procesa, i općenito govoreći, je li Crna Gora, koja je najdalje u pregovorima s Europskom unijom zapravo od svih ovih država na Zapadnom Balkanu, stabilna demokracija koju ne može poljuljati pobjeda ovog ili onoga, ili bar sad ove dvojice kandidata koje imamo, koje su preostala? Da, volio bi naravno da bez obzira na izbornog pobjednika predsjedničkih izbora kao i za koji mjesec i pobjednika na parlamentarnim izborima ne bude dovedena ta čvrsta opredjeljenost prije svega građana Crne Gore, gotovo 80% koji vide svoju zemlju u članstvu Europske unije. Međutim, Europska unija mora vrlo jasno komunicirati kakvu zapravo Crnu Goru očekuje u svom članstvu, a jednako tako Crna Gora mora vrlo jasno odgovoriti može li ona takva i postati. Što se tiče samih izbora prošle nedjelje, opća ocjena je nas promatrača da su oni, bez obzira na određene tradicionalne probleme koji se tiču i nepotpunog zakonodavstva ili neriješenih biračkih spiskova, da su oni provedeni uglavnom u skladu sa takozvanim kopenhaškim kriterijima. Da pače, uvjetima opće polarizacije koja traje već nekoliko godina, tokom same izborne kampanje nije bilo toliko identitetsko-ideološkog sukobljavanja kandidata, i zavjerovati je da će se doista to i nastaviti i prije drugog kruga izbora. Pratit ćemo to naravno i dalje. Hvala vam, gospodine Picula, što ste bili gost N1 Studio Uživo. Hvala i vama.